Dragi učenici, dobrodošli u današnju video lekciju iz nastavnog predmeta fizika. Lekcija je namijenjena učenicima 8. razreda osnovne škole. Ja se zovem Bojana Oreb, a u današnjoj video lekciji istraživat ćemo ovisnost električne struje o električnom naponu. Za praćenje video lekcije trebat će vam bilježnica, pribor za pisanje, te dva trokuta ili trokut i ravnalo. U prethodnoj video lekciji mjerili smo struju koja protječe kroz različite vodiče spojene na izvor jednakoga napona. Mjerenjem struje kroz žaruljicu, otpornik i grafitnu minu pokazali smo da struja nema jednaku vrijednost. Struja je bila najslabija kroz žaruljicu, a najveću vrijednost imala je struja kroz grafitnu minu. Uzrok tome leži u električnom otporu ovih vodiča. Električni otpor je dakle svojstvo vodiča da se opire prolasku električne struje. Označujemo ga velikim slovom R, a mjerimo u ohmima. Ohme označujemo velikim grčkim slovom omega. Električni otpor računamo kao količnik električnog napona na krajevima vodiča i električne struje koja protječe tim vodičem. Razmislimo o sljedećem. Što će se dogoditi sa strujom kroz vodič kad ga spojimo na različite napone izvora? Odgovor na ovo pitanje zapišite u svoje bilježnice. Mi ćemo na pitanje odgovoriti tijekom video lekcije, a za to trebamo napraviti nekoliko istraživanja. Kako bismo istražili što se događa sa strujom kad spojimo vodič na različite napone izvora, koristit ćemo pribor s popisa. Isti taj pribor nalazi se na slici. Kao primjer vodiča upotrijebit ćemo otpornik i grafitnu minu. Ove elemente spajamo prema shemi na slici. U prvom pokusu koristimo otpornik. Napravit ćemo tri mjerenja za tri različita napona na krajevima otpornika. Mjerit ćemo i struju koja prolazi kroz otpornik. Vaš je zadatak da tijekom izvođenja pokusa očitate vrijednosti na voltmetru i ampermetru te ih zapišete u tablicu. Video po potrebi zaustavite kako biste očitali podatke. Na kraju izvođenja pokusa usporedite rezultate s ovima iz video lekcije. Evo rezultata. Početne vrijednosti su 0,0. Kad napon iznosi 1 V, struja ima vrijednost 0,22 A. Kad napon ima vrijednost 2 V, struja ima vrijednost 0,44. I također, kad napon ima vrijednost 2,5 V, struja ima vrijednost 0,56. Što možete zaključiti iz ovih podataka? Što se događa sa strujom kako mijenjamo napon? Idemo provjeriti iz grafitne mine. U ovom pokusu koristimo grafitnu minu. Kao i prije,
napravit ćemo tri mjerenja za tri različite vrijednosti napona na krajevima grafitne mine. Mjerit ćemo i struju koja prolazi minom. Vaš je zadatak da očitate i zapišete vrijednosti s voltmetra i ampermetra. Podatke zapišite u tablicu. Video po potrebi zaustavite kako biste mogli očitati podatke. Na kraju usporedite rezultate s ovima iz video lekcije. Idemo usporediti rezultate. Početne vrijednosti napona i struje jednake su nuli. Kad napon ima vrijednost 1 V, struja ima iznos 0,38 A. Zatim napon ima vrijednost 1,5 V, a struja ima vrijednost 0,58 A. Na kraju napon ima vrijednost 2 V, a struja ima iznos 0,76 ampera. Što možemo zaključiti na temelju ovih rezultata? Što se sa iznosom struje događa kako se mijenja iznos napona? Jeste li isti zaključak imali i u prethodnim mjerenjima? Usporednim prikazom rezultata mjerenja za otpornik i grafitnu minu jasno se vidi da se iznosi struje povećavaju kako se povećava vrijednost napona. Iznosi struje kod grafitne mine nešto su veći nego kod otpornika. Izmjerene podatke možemo prikazati i grafički. U pravokutnom koordinatnom sustavu na vodoravnu os nanosimo vrijednosti napona izražene u voltima. Na vertikalnu os nanosimo struju izraženu u amperima. Zatim ucrtamo pripadne točke u koordinatnoj ravnini. Što dobijemo spajanjem ovih točaka? Za provjeru prikazat ćemo grafički i podatke koje smo dobili za grafitnu minu. Jesmo li ovdje dobili sličan grafički prikaz? Vjerujem da ste lako uočili da je grafički prikaz ovisnosti struje u naponu pravac koji prolazi kroz ishodište. Taj pravac nazivamo naponsko-strujna karakteristika vodiča. Što nam taj pravac koji prolazi kroz ishodište govori? Govori nam da je električna struja kroz vodič razmjerna električnom naponu na njegovim krajevima. Oni vodiči za koje važi razmjernost struje i napona nazivaju se ohmski vodiče. Ipak postoje i trošila kod kojih ovakva ovisnost ne važi. Takva trošila nazivamo neohmska trošila. Pogledajmo sada usporedni prikaz naponsko-strujne karakteristike grafitne mine i otpornika. Vidimo da ova dva pravca nemaju jednak nagib, odnosno da zatvaraju različite kutove s vodoravnom osi. Pravac koji predstavlja otpornik zatvara manji kut s vodoravnom osi nego pravac koji predstavlja grafitnu minu. Što mislite, što nam nagibi ovih pravaca govore o tim vodičima?
Kako bismo odgovorili na ovo pitanje, usporedit ćemo vrijednosti struje kroz ova dva vodiča, ali pri jednakom naponu, na primjer pri naponu od 1 volta. Struja koju smo mjerili kroz otpornik imala je iznos 0,22 ampera, a struja koju smo mjerili kroz grafitnu minu imala je iznos 0,38 ampera. Koje je ono svojstvo vodiča koje utječe na iznos struje? Naravno, radi se o električnom otporu vodiča. Vodič za koji je iznos struje manji pri istome naponu ima veći otpor, odnosno vodič za koji je iznos struje veći pri istome naponu ima manji otpor. Sada možemo zaključiti što nam nagib ovih pravaca govori. Govori nam da veći nagib ima pravac koji prikazuje vodič manjeg otpora, odnosno da manji nagib ima pravac koji prikazuje vodič većeg otpora. Slijedi nekoliko zadataka. Zadatke riješite samostalno u bilježnicu, a potom svoja rješenja usporedite s ovima u video lekciji. Zadatak 1. Pomoću grafičkog prikaza odredite kolika je vrijednost struje pri naponu od pod A 2 V, pod B 4,6 V. Vrijednosti napona nalaze se na vodoravnoj osi, a vrijednosti struje na vertikalnoj osi. Najprije ćemo na vodoravnoj osi pronaći točku kojoj je pridružen broj 2. Sada od te točke podignemo okomicu do grafa. U ovoj točki grafa povlačimo okomicu na vertikalnu os kako bismo očitali vrijednost struje. Struja ima iznos 0,2 ampera pri naponu od 2 volta. U zadatku pod B primjenjujemo sličan postupak. Najprije pronađemo točku kojoj je pridružen broj 4,6. Između brojeva 4 i 5 nalazi se 5 jednakih dijelova. To znači da se naš broj 4,6 nalazi na trećoj crtici od broja 4. Od te točke sada podižemo okomicu na vodoravnu os prema grafu. Od ove točke grafa sad povlačimo okomicu na vertikalnu os te očitavamo iznos struje. Između brojeva 0,4 i 0,5 nalazi se 5 jednakih dijelova. Vrijednost struje očitavamo na trećoj crtici od broja 0,4. To znači da je iznos struje 0,46 ampera. Zadatak 2. Pomoću grafičkog prikaza odredite kolika je vrijednost napona ako struja iznosi pod A 150 mA, pod B 240 mA. Na vertikalnoj osi pronađemo točku kojoj je pridružen broj 150. Iz te točke povlačimo okomicu na vertikalnu os prema grafu. Iz sjecišta okomice i grafa sad spustimo okomicu na vodoravnu os i očitamo vrijednost napona. Napon pri struji od 150 mA ima iznos 3 V. U zadatku pod B primjenjujemo sličan postupak. Na vertikalnoj osi pronađemo točku kojoj je pridružen broj 240. Taj broj se nalazi na četvrtoj crtici od broja 200. Sad iz ove točke povlačimo okomicu na vertikalnu os prema grafu.
Iz sjecišta okomice i grafa sad spustimo okomicu na vodoravnu os i očitamo iznos napona. Napon pri struji od 240 mA ima iznos 4,8 V. Zadatak 3. Na slici su prikazane naponsko-strujne karakteristike za dva različita vodiča A i B. Usporedite njihove otpore. Kako bismo usporedili otpore ovih dvaju vodiča, uz pomoć grafičkog prikaza očitat ćemo vrijednosti struja kroz vodiče pri jednakome naponu, na primjer pri naponu od 1 V. Struja kroz vodič B pri naponu od 1 V iznosi 0,5 mA. Pri istom naponu struja kroz vodič A ima iznos 2 mA. Struja kroz vodič B je manja od struje kroz vodič A. Iz toga zaključujemo da je otpor vodiča B veći od otpora vodiča A. Za kraj provjerite svoje znanje pomoću kviza. Kvizu možete pristupiti skeniranjem QR koda ili preko navedene poveznice. Zahvaljujem vam na pažnji i lijep pozdrav!